Ovo je firma Feal d.o.o. iz Širokog Brijega. Umjesto da bude na ponos građana, ona je nažalost jedan od najvećih zagađivača na području Širokog Brijega. Veći od njih, nažalost, ili na sreću, samo su lokalni političari. Dobrodošli na Otpor TV. Ja sam Ili Marušić. Nalazimo se u jednoj šumi na području Širokog Brijega, točnije na lokaciji Trn. A ovo što ćete sada gledati nije dio te šume, ni dio prirode. Ovo je taj njihov famozni pogon za pročišćavanje. Unutra se nalaze i ti takozvani pročistači koji jednostavno pa baš i nečiste. A voda, vidjeli ste gdje završava. Objekat je pod video nadzorom, a i mi smo isto video nadzor napravili svoj. Usporedbe radi, samo nekih desetak metara iza njihovih otpadnih voda nalazi se ista ta rijeka Ugrovača. Ali gledajte ovu bistroću. Znači, dole malo niže, ispod njihove zgrade. Dobrodošli u Široki Brijeg, mjesto u kojem rijeka ima posebno neko drugo značenje. Mjesto u kojem voda služi za neke druge stvari. Mjesto gdje lokalne gazde zajebavaju obične ljude, jer misle da mogu raditi kako hoće i da mogu uništavati tuđe živote, tuđe njive, tuđi trud. Ovo sada što ćete gledati, to su otpadne vode lokalne firme iz Širokog Brijega Feal, koja se trudi svojim radom dočarati Širokom Brijegu kako voda može imati sasvim neko drugo značenje. Ova voda završava u rijeci Lištici. U rijeci Lištici koja je poribljena sa domaćom pastrvom, koju mnogi ribiči love i serviraju vama na stol ili sebi. Zamislite šta jedete. Osjetimo se kako je dana 7. listopada 2021. godine na inicijativu mještana Trna građanin Širokog Brijega Dalibor Ravić zatražio inspekcijski nadzor i utvrđivanje prouzročene štete deponiranjem otpada te ispuštanjem kemikalija u rijeku Ugrovaču. Povodom tog zahtjeva, županijski inspektor je izašao na teren, obišao rijeku Ugrovaču te izvršio nadzor u firmi Feal d.o.o. Široki Brijeg, kojom je prilikom ustanovljeno kako je došlo do izljevanja otpadnih voda u korito rijeke Ugrovače,
koje nisu prošle fazu pročišćavanja. Kako su kazali, do zagađenja je došlo uslijed kvara na glavnom ventilu koji je nekontrolirano propustio otpadnu vodu u bazen sa pročišćenom vodom. Voda iz tehnološkog procesa je napunila bazen te je došlo do prelijevanja istog i dio otpadne vode je završio u rijeci Ugrovač. Nažalost, ovo je česta pojava, svake godine, po nekoliko puta godišnje i žalosno da takva firma ima takve propuste svakodnevno. Kako je navedeno još od županijskog inspektora koji je sačinio zapisnik, isti je izdao prekršajni nalog pravnoj osobi i odgovornoj osobi te izdao rješenje u kojem je naloženo čišćenje korita rijeke Ugrovače nizvodno od pročišćača otpadnih voda tvrtke FEAL DOO. Kao što gledate, znači oni ne da nisu očistili tok, nego su nastavili i dalje raditi istu glupost, i dalje se preljeva, i dalje se izljeva, i dalje teče svojim tokom do rijeke Lišnice. Gradonačelnik Širokog Brijega, Miro Kraljević, svjestan je tog problema, svjestan je dugi niz godina, ali je nesposoban da napravi bilo šta po tom pitanju. Najžalosnija činjenica u svemu ovome što je i on sam mještanin tog naselja Trn. I na kraju, kao što smo kazali, ta Ugrovača plava iz Feala završava u rijeci Lištici. I putuje dalje.